Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U vijestima dana donosimo. 22. prosinca održat će se prvi krug predsjedničkih izbora. Odgođena Iška kraljica, koja se trebala održati 21. prosinca zbog iznadprosječno toplog vremena. O novom datumu održavanja manifestacije organizatori će obavijestiti javnost. Predstavljen projekt Agencije za razvoj Zadarske županije Zadra Nove, koji ima za cilj povećati korištenje sredstava EU fondova u Zadarskoj županiji. Danas se slavi Sveti Zojlo, blagdan zaštitnika grada Zadra. U nedjelju 22. prosinca održat će se prvi krug predsjedničkih izbora. Ako nijedan od 11 kandidata ne osvoji natpolovičnu većinu u prvom krugu utrke za predsjednika Republike Hrvatske, na birališta ćemo ponovo početkom iduće godine, 5. siječnja 2020. Kampanja za predsjedničke izbore zahuktala se, a 11 kandidata više je no što se očekivalo. Ipak tri su najistaknutija, aktualna predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, Zoran Milarović i Miroslav Škoro. Najnovije istraživanje Crobarometra pokazuje da su razlike među njima na razini statističke pogreške, a zanimljivo je i da ostaje dobar dio neodlučnih birača koji bi svoj glas nekome mogli dati u posljednji trenutak. Sada je već potpuno jasno da su pred nama još jedni neizvjesni uzbudljivi predsjednički izbori. U utrci za Pantovčak 11 kandidata, a najžešća verbalna bitka trenutno se vodi između aktualne predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, bivšeg premijera Zorana Milanovića te pjevača i poduzetnika Miroslava Škore. Prvi krug predsjedničkih izbora održat će se u nedjelju 22. prosinca 2019. godine. Kako se sada čini, male su šanse da u tu nedjelju dobijemo predsjednika, pa će raspet ostati za drugi krug koji će se održati početkom iduće godine 5. siječnja. Biralište će se na izborne dane u Hrvatskoj otvoriti u 7 sati ujutro te zatvoriti u 19 sati navečer. U tom trenutku bit će poznato koji kandidat ima prednost prema izlaznim anketama, a ne bi se dugo trebalo čekati ni do objave prvih neslužbenih rezultata DIP-a. Danas, 16. prosinca, slavi se Sveti Zojlo, blagdan zaštitnika grada Zadra. Priču o Svetom Zojlu nemoguće je ispričati bez priče o Svetom Krševanu, Svetoj Stošiji. Svo troje svetaca živjelo u istom vremenu, a zbližila ih je vjera i pomaganje drugima. Četvrti zadarski svetac, zaštitnik je Sveti Zojlo, koji je živio u 4. stoljeću u Akvileji. Osim što su zaštitnici istoga grada, troje svetaca, Krševan, Stošija i Zojlo, živjeli su u istom vremenu, te su se za zemaljskog života znali i pomagali jedan drugome. Krševan i Stošija, oboje pripadnici bogatog rimskog plenstva i kršćani, bili su prijatelji i promicatelji kršćanstva. Prema kršćanskoj predaji, Krševan je Stošiju podučavao vjeri, te ju je tješio i hrabrio pismima kada je bila zatvorena u kućnu tamnicu u koju je bacio njezin suprug nevjernik, jer se nije htjela odreći kršćanstva. Kako se u to vrijeme pripadnici kršćanske vjere nisu smjeli deklarirati javno, tako je i Sveti Krševan svoju vjersku pripadnost tajio. No kada se ipak saznalo da je kršćanin, ponuđeni su mu visoki položaj ako se odrekne kršćanstva. On je to odbio, te je nakon utamničenja pogubljen odsjecanjem glave, a vlasti su naredile da se ne smije pokopati, nego da mu se tijelo baci u more. U to vrijeme u Akvileji živio je mladi svećenik Zojlo, kojemu se u snu ukaže Krševan, te mu otkri gdje je njegovo tijelo i odsječena glava. Zojlo je prema snu pronašao tijelo koje se čudesno spojilo s odsječenom glavom, te ga je potom sahranio u dvorištu svoje kuće. Nakon smrti Krševan se u snu obratio i Stošiji, zamolivši je da tri sestre mučenice, Irenu, Agape i Kionu, povjeri na brigu upravo Zojlu, tako da su se svi troje povezali i isprepleli životne priče. Relikvije Svetog Zojla su prema nekim zapisima u 7. stoljeću prenesene u Zadar i od tog doba ovaj svetac je u Zadru bio iznimno štovan. U gotovo svakoj crkvi nalazila se njegova slika kao znak ljubavi zadarskog puka prema tom svecu, postojao je snažan kult njegovog štovanja. Njegove su relikvije bile položene u nekadašnjoj crkvi Svete Marije Velike kod Zadarske tržnice, da bi u 17. stoljeću bile premještene u katedralu. Upravo dan premještanja relikvija, 16. prosinca, uzima se kao blagdan Svetog Zojla, dok ga je do tada narod obilježavao 23. prosinca na dan Zojlove smrti. U Kneževoj palači održana je završna konferencija projekta Peskar. Projekt je to koji se financira iz programa prekogranične suradnje Interreg između Hrvatske, Bosne i Hercegovine te Crne Gore. Provedba je započela u srpnju 2017. i traje do 31. prosinca 2019. godine. S ciljem zaštite i očuvanja biološke raznolikosti te okoliša na određenom području, pokrenut je projekt Peskar. Uspostavom i osuvremenjivanjem postojećeg prognostičkog sustava za prepoznavanje biljnih nametnika i bolesti omogućena je ciljana i smanjena uporaba pesticida. To je projekt koji Zadarska županija provodi zajedno sa još dvije županije iz Bosne i Hercegovine. Radi se dakle o
smanjenoj uporabi pesticida, odnosno redukciji uporabe pesticida na osnovu prognostičkog izvještaja koje dobivaju sa meteoroloških postaja koje su u sklopu projekta u Zadarskoj županiji postavljena na 10 lokacija. Lokacije su birane prema intenzivnosti bavljenja poljoprivrednim poslovima. Dakle, cilj samog projekta je smanjenje uporabe pesticida, time i smanjenje zagađenja, ali isto tako, rekao bi, ciljana upotreba pesticida, odnosno samim time će i ti poljoprivrednici uštedjeti, dakle neće, kako bi mi rekli, na pamet koristiti ta zaštitna sredstva. S obzirom da je naša županija na krškom tlu, svi znamo da su pesticidi potencijalno jako zagađuju podzemne vode, a s obzirom na porozno krško tlo, oni lako dospiju, dakle, iz površinskih slojeva u podzemne vode. Provedba projekta započela je u srpnju 2017. godine, a završava 31. prosinca tekuće godine. Područje tri županije uključene u projekt Peskar obuhvaća broj nekog sustave koji zaslužuju zaštitu. Dakle, sudjeluju svi koji su željeli sudjelovati. Naravno da ljudi koji rade na projektu su obavještavali sve te proizvođače o trenutku, dakle, kad je potrebno izvršiti određenu radnju, konkretno zaštitu određene biljne kulture. Projekti poput ovog ne samo da su značajni, već i nužni ako naš okoliš želimo sačuvati za generacije koje dolaze. Zadra Nova za vas. Projekt je kojeg provodi Agencija za razvoj Zadarske županije Zadra Nova, a cilj mu je povećanje korištenja sredstava EU fondova u Zadarskoj županiji. Agencija Zadra Nova ima višegodišnje iskustvo u pripremi i provedbi EU projekata. Tako je u agenciji odobren projekt Zadra Nova za vas, a njegova svrha je povećati korištenje dostupnih sredstava iz EU fondova potencijalnim i postojećim korisnicima. To doslovno znači da nam sredstva ovog projekta omogućuju pružanje izravne pomoći županiji, općinama, gradovima i javnim ustanovama u Zadarskoj županiji. Pa tako kroz taj projekt djelatnici agencije izrađuju strateške i provedbene dokumente te ujedno pomažu u pripremi i provedbi svim javnopravnim tijelima u pripremi i provedbi projekata koji se financiraju iz fondova EU. Ovaj nam projekt omogućava da radimo sve ono što nam zakon propisuje da moramo raditi kao regionalni koordinatori, ali na način da dodatno ne opterećujemo financije onih koji nam se obrate za pomoć. Projekt je sufinanciran sredstvima tehničke pomoći u okviru operativnog programa konkurentnosti i kohezija 2014. do 2020. iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Ukupna vrijednost projekta je 33 milijuna kuna uz 85% sufinanciranje, znači da je Zadra Nova dobila preko 28 milijuna kuna za provedbu ovog projekta, kojem je zapravo svrha povećanje korištenja EU sredstava na prostoru Zadarske županije. Vjeruju kako će provedbom ovog projekta pozitivno utjecati na razvoj Zadarske županije, što će biti vidljivo kroz povećan broj prijavljenih i odobrenih projekata. Iška Kraljica, koja se trebala održati ove subote, odgađa se za sredinu ili kraj siječnja. Toplo vrijeme, odnosno manjak snijega koji se kamionima vozi na otok Iž, prisilio je organizatore da treći otočki skijaški spektakl prebace u novu 2020. godinu. Najluđa skijaška utrka na našim prostorima, Iška Kraljica, odgađa se za siječanj. Naime, iako je snijeg, Veli Iž trebao zabijeliti već ovaj vikend zbog vremenskih uvjeta i toga što, kako organizatori ističu, snijega nema ni za lijek, Iška se Kraljica odgađa za mjesec dana. Ova se utrka održava već treću godinu za redom, unatoč svima koji su sumnjali u njen uspjeh. Kad smo mi stvarali prije dvije godine tu Išku Kraljicu, onda nismo ni znali da će to biti tako, da će poprimiti te razmjere, da će to postati, nazovimo, popularna destinacija na otoku Ižu. Eto, nažalost, ove godine, koliko god smo se mi trudili da 21. se to održi, i u kontaktu smo bili ne samo tu u Hrvatskoj, nego stvarno u Sloveniji, u Bosni. Znači, svudi smo provali pronaći taj snijeg koga ove godine za lik nema. Odgađaju se utrke ko što je Maribor, odgađa se Kranjska Gora, sve zbog tih vremenskih uvjeta. I da smo ga negdje našli isto po prognozi koja će nam biti 21. zovu jako jugo i kišu, prema tome sve bi nam to propalo. Mi nećemo
tu našu utrku ne organizirati. Organizirat ćemo je za jednu mjesec dana, kad naravno da ćete biti svi pravovremeno obaviješteni radi svih i sponzora i radi svih ljudi koji se već prijavili za trku, a o samom datumu ne možemo govoriti kad ovisimo o tim prilikama. Nadamo se da će negdje od sredine prvog mjeseca negdje idealan datum za nas bi bio oko 25. Iako se utrka odgađa za siječanj, program manifestacije ostaje isti. Ono što je najbitnije da utrka i cijeli projekt ostaje znači u svom originalnom obliku kao što je i zamišljen, bez obzira hoće li se ono, da li se treba držati ovaj vikend ili za 15-30 dana. Dakle, ono što možemo potvrditi je taj program. Vjerojatno će nam i još koja ideja pas na pamet kojom ćemo upotpuniti taj dio, ali inače prvi mjesec je onako nekako prirodan za Hrvate da idu na skijanje, pa eto, mi ćemo se uklopiti u taj trend. Što se tiče i gostiju koji su trebali biti od bendova, od voditelja, dakle sve ostaje isto. Nama je iznimno žao što to nije eto sad ovaj vikend jer se nekako poklapalo sa adventom, međutim ni prvi mjesec nije loš i vjerujem da će to u prvom mjesecu biti, kad imate mjesec dana još više za dodatnu organizaciju, to može biti samo bolje. Tako da ćemo opet privući veliki broj ljudi i opravdat će sve očekivanja Niša Kraljica kao i svake godine. Ja bih dodala samo onda to da program u svom sadržaju ostaje identičan za datum kad će se utrka zaista desiti tijekom siječnja. Ova godina, odnosno sljedeća godina, nam donosi uz utrku za odrasle Išku Kraljicu i logičan dodatak sanjkašku utrku za djecu, Iška princeza, Iški princ, koji smo stavili zato što naravno sva dica hoće, pogotovo iz ovih krajeva, sudjelovati u tom snježnom događanju. Fond nagrada je zaista bogat, prepustit ćemo ga faktoru iznenađenja, jer je to dici ipak najbitnije. Dječja utrga će se održati u 17.30, brod će ih čekati kod mosta, prevesti, vratiti nazad, a što se tiče utrke za odrasle, ona će startati negdje oko 19 sati. Ove godine nam je voditelj utrke jedinstveni neponovljivi Mario Petreković, kojeg zovemo ne samo voditeljem utrke, već i vođom navijača, pošto vjerujemo da će dobro zagrijavati navijačku atmosferu u Ižu. A uz Petrekovića će nastupati jedan od boljih cover bendova u Hrvatskoj, Showtime Band. Ne svakidašnji doživljaj skijanja na otoku okruženom morskim plavetnilom jedinstveno je iskustvo i dobra promocija cijeloj Zadarskoj županiji. Drago mi je bilo čuti na početku organizatora da su i oni sami bili iznenađeni nakon prve godine. Vjerujem da smo svi mi, da je dosta nas mislilo da je ovo stvar za jednu godinu. I zato mi je jako drago da se, ne samo već treću godinu, tako, već se priča zaista uozbiljila. I zato mi je drago da smo, kako si rekla, partneri, jer je evo, nama u podršci ovakvim događanjima nije bitno da smo tu kao neki sponzori, nama je bitno da imamo ovakva događanja u Zadarskoj županiji, u Zadarskoj regiji, da možemo, koji u stvari jačaju naš brend, koji zaista govore da imamo, da se kod nas može reći da svemu. Skijati usred zime na jednom malom šarmantnom otočiću je nešto zaista posebno. I događanje samo po sebi je nešto fantastično, nešto što možemo iskoristiti u PR smislu i vjerujem da ćemo još u budućih godina i na tome više surađivati. Takvi događanja nam trebaju, koje izlaze iz nekih okvira, koje su spremne na potpuno drugačiji način privući pozornost. A evo, kažem, uzbiljili su se, ekipirali su se i zaista to dižu na jednu ljesecu gore. Vjerujem da će tako biti i idućih godina i da ćemo se zajedno poticati i motivirati i iz ovoga napraviti zaista jednu promotivno veliku stvar za Zadarsku županiju. Kada će se Iška Kraljica održati još nije poznato, ali ne sumnjamo da će biti dobro posjećena i uspješna kao i do sad. Do jučer je na utrku bilo prijavljeno 20 odraslih i 13 djece, a najveći broj prijava očekuje se na licu mjesta na dan održavanja utrke.
Na odjelu za povijest sveučilišta u Zadru predstavljen je jubilarni 10. broj časopisa studenata povijesti Rostra. Ova stručna publikacija ima tradiciju izlaženju dugu preko 12 godina. Glavni autori su studenti uz podršku profesora koji im pomažu najviše u vidu recenzija. Na Zadarskom sveučilištu danas je predstavljeno jubilarno 10. izdanje Rostre, časopisa studenata povijesti. Ova stručna studentska publikacija postoji već 12 godina. Danas smo tu, odnosno drago mi je da ste došli. To je svečano predstavljanje 10. broja časopisa Rostra. To je studentska publikacija odjela za povijest sveučilišta u Zadru. 10. broj, 12. godina postojanja, kontinuirano izlazimo. Jako mi je drago da sam ja urednica 10. broja i danas će sve proći u najboljem redu. Rostra, osim za razvijanje akademskih vještina i znanja studenata, služi i kao medij povezivanja studenata unutar granica Republike Hrvatske, ali i šire. Svrha samog časopisa je u početku, kada se tek pokretao, bila je stvoriti jednu platformu za zajedničko djelovanje i pisanje radova mladih kolega, mladih studenata, prvenstveno studenata povijesti. Međutim, tijekom godina kako je časopis rastao, mi smo se i širili, tako da trenutno za naš časopis ne pišu isključivo studenti povijesti i ne pišu isključivo studenti sa našeg sveučilišta. Imamo brojne radove sa drugih sveučilišta na razini Republike Hrvatske, ali dosta radova recimo iz Bosne i Hercegovine, sveučilište u Mostaru, sveučilište u Sarajevu. Najbolju komunikaciju ostvarujemo sa našim sveučilištima na razini Republike Hrvatske, ali tako da ne samo isključivo studenti povijesti, imamo i recimo kolege sa političkih znanosti u sveučilištu u Zagrebu, kolege sa odjela za povijest umjetnosti, odjel za geografiju i slično, tako da stvarno nismo zatvoreni. To je glavnom odjel za povijest i srodne znanosti. Jedan od najvažnijih dijelova ove publikacije su intervjui s renomiranim hrvatskim, ali i stranim povjesničarima. Posebno, recimo, rubrika intervjua koju obavljamo svake godine. Jedan intervju je sa profesorom sa našeg odjela, to je renomiran znanstvenikom, a drugi je sa profesorima ili znanstvenicima iz, recimo, svijeta. Prošle godine smo imali intervju sa gospodinom Robinom Harrisom, on je bio savjetnik bivše premijerke Engleske Margaret Thatcher. Ove godine imali smo priliku zapravo razgovarati sa jednim profesorom iz Rusije, tako da vidjet ćemo se kad časopis izađe, kad bude službeno predstavljen. Glavni nositelji Rostre su studenti, ali imaju veliku podršku profesora čija je primarna uloga usmjeravanje studenata i recenziranje njihovih radova. Časopis je središnja rubrika naša radovi i rasprave, je isključivo za studente. Tu isključivo studenti pišu, šalju svoje seminarske radove, završne radove, diplomske radove i slično, ali profesori nam pomažu u vidu podrške, dođu, podrže nas, predstavljači su nam profesori sa našeg odjela, ali i u obliku recenziranja radova. Tako da svaki rad koji studenti pošalju bude recenzent jedan sa našeg sveučilišta, a drugi sa sveučilišta na razini Republike Hrvatske ili čak i van. Časopis je tiskan u 200 primjeraka. A na Zadarskom sveučilištu u tijeku je i humanitarna akcija prikupljanja odjeće za pomoć zadarskim beskućnicima. Odjeća, ali i higijenske potrepštine te konzervirana hrana prikupljaju se u knjižnicama na novom i starom kampusu. Božićno vrijeme tradicionalno je vrijeme darivanja. Darijemo sebi najmilije i najbliže, ali darijemo i pažnju i pomoć onima kojima je to najpotrebnije. Da je dobro činiti dobro znaju na Zadarskom sveučilištu, gdje se u knjižnicama na novom i starom kampusu prikuplja pomoć za zadarske beskućnike. Pa mi već nekoliko godina za redom imamo običaj za Božić, odnosno za Uskrs, organizirati slične humanitarne akcije. Ove godine nismo imali ideju što i kome i onda smo se obratili humanitarnoj grupi na Facebooku Srce Zadarsko. Gospođa Marijana Ikić, ovom prilikom se zahvaljujem za njen prijedlog. Dakle, ona nam je predložila da prikupljamo pomoć za naše najugroženije sugrađane, to su naši zadarski beskućnici. U ovoj akciji naglasak je na prikupljanju tople odjeće i obuće, kao i šalova i kapa za zaštitu od hladnoće. Osim toga, potrebne su higijenske potrepštine, a što se tiče hrane, preporučuje se donirati konzerviranu i već pripremljenu hranu. U knjižnicu ovdje i na starom kampusu, u čitaonicu na starom kampusu mogu se donijeti odjeća, topla odjeća, kaže da su najpotrebnije
rukavice, kape, šalovi, čarape tople, jakne, svi mi više manje imamo nešto od brata, muža, oca, djeda, ne znam što, nekakvu jaknu koja možda se ne nosi ili koja nas zauzima mjesto u ormaru, pa eto, pozivam svih da koji mogu, koji su tu u blizini, ovisi gdje im je bliže, da mogu slobodno donijeti u naše prostore. Osim tople odjeće, složili smo se da je moguće donijeti i higijenske potrepštine, na primjer kupke, gelovi za tuširanje, sapun, recimo pasta za zube i slično, ručnik, čak i ručnik. Naravno, ove stvari koje se tiču odjeće, one ne moraju biti potpuno nove, mogu biti rabljene, ali da su u dobrom stanju, da su čiste. Može se donijeti i također i hrana, s tim da ipak hrana mora biti već gotova, dakle konzervirana hrana i keksi i slično. Iako bismo pomagati jedni drugima trebali svaki dan u godini, ovo božićno doba idealno je za osvijestiti osjetljivost i senzibilizirati se za one kojima je pomoć ipak najpotrebnija. Ja bih još jednu stvar rekla. Rekla bih da Božić i inače slični blagdani nisu ekskluzivni dani kada je najzgodnije prikupljati pomoć za naše najugroženije sugrađane. Mislim da je svaki dan prilika za pomoć, ali ovi dani nam zapravo omogućuju da osvijestimo tu našu osjetljivost za drugoga, za naše bližnje, za naše sugrađane kojima je zapravo najpotrebitija naša pomoć. Ali ovdje pritom mislim zapravo i na sva živa bića. Znači, mislim i na biljke, na okoliš, na naše okoliš, u našoj zajednici, na životinje i naravno ali na ljude. Pomoć se prikuplja do ponedjeljka 23. prosinca od 8 do 19 sati 30 minuta. Dramska predstava Kabanica, Drame Plus i Hrvatskog narodnog kazališta Zadar, jedna od tri najbolje dramske predstave u državi prema odluci struke, gostuje u Zagrebu. Zadarska Kabanica gostuje u Zagrebu. Prvo gostovanje ove popularne predstave koja je oduševila ne samo struku, već i onu publiku čiju je pažnju najteže zadržati, naše mlade, odvija se sutra u utorak 17. prosinca u kazalištu Centra za kulturu Trešnjevka s početkom u 20 sati. Kao što je bio slučaj sa svih pet zadarskih izvedbi, karte za zagrebačku izvedbu planule su puno prije datuma same izvedbe. Izuzetno nam je drago što je predstava naišla na tako dobar odjek i izvan grada u kojemu je nastala. Jako se veselimo našoj zagrebačkoj premijeri, te se nadamo da je to tek početak gostovanja naše adaptacije Kultne pripovjetke, poručuje redatelj predstave Vinko Radovčić, dok finalizira pripremu izdašne scenografije predstave koja sutra putuje u Zagreb. Glumci koje je publika u Zadru nakon svake izvedbe nagradila gromoglasnim pljeskom jedva čekaju zaigrati za zagrebačku publiku. Kabanica je suvremena kazališna adaptacija istoimenog teksta velikana ruske književnosti Nikolaja Vesiljevića Gogolja, nastalo je u sklopu projekta Lektira na sceni, koji za cilj ima mlade vratiti u kazalište. Prva je to dramska predstava u povijesti zadarskog kazališta nominirana za nagradu Hrvatskog glumišta u kategoriji najbolja dramska predstava u cjelini. Vrijeme danas promjenjivo oblačno uz nešto kiše, no iznad prosječno toplo. I sutra nas očekuju vrlo slične vremenske prilike. Slijedi vremenska prognoza. Vrijeme danas promjenjivo oblačno, povremeno uz malo kiše. Puhalo je umjereno i jako jugo. Najniža jutarnja temperatura od 11 do 15 stupnjeva Celzijusa. I dalje iznad prosječno toplo, uz najvišu temperaturu između 14 i 19 stupnjeva Celzijusa. Vrijeme sutra djelomice sunčano i iznad prosječno toplo. Povremeno oblačnije, mjestimice uz malo kiše. Puhat će umjereno i jako na otvorenom moru i vrlo jako jugo. Najniža temperatura zraka od 11 do 15, a najviša dnevna između 14 i 19 stupnjeva Celzijusa. Bilo je to sve u vijestima dana Adriatic televizije. Hvala vam na pozornosti i ugodan nastavak večeri.